gdje ćete upravo svjedočiti jednoj posebnoj akciji u organizaciji Hrvatskog navijačkog društva. Dakle, najviše volimo kada nas procjenjuju, tako da očekujemo, mi nemamo šta izgubiti, idemo u Beču Lipsiju do kraja i da će to biti sve. Mi smo pripremljeni za novu akciju. Obavezno, naravno, naravno, ovo je samo početak. Malom broju, negdje 2000, ali su stvarno dobro organizirani, odlično, ne dobro, ja bih rekao fenomenalno. Svi smo, nema tu udruga, posebnih udruga, svi smo zajedno, držimo se zajedno i na političkoj razini, vidite i Milanovića i Kolindu, Kolinda koja ovdje otvara vrata, zatvara trgove, da dižemo dronove, ulice, da možemo zastavu prolaziti. Zahvaljujemo ovom prilikom, stvarno puno pomogla, isto kao i Savezu, dečkima koji